To vam se desilo prošle godine, općina je dala 7, onda je Ministarstvo demografije raspisalo natječaj i još dalo dodatnih 2.500. Razumijete, i već onda vi dođete do nekih 10, skoro 10.000 eura gdje je to nekakva značajna pripomoć mladim obiteljima za gradnju. Velim, pitanje je i ovog povrata poreza, znači koji se događa, da li bi ga trebalo na neki način drugačije usmjeriti. On je recimo konkretno za moju općinu ove godine 400.000 eura. Sad je pitanje što mladi koji dobe taj povrat poreza, znači jer znamo da su manje više oni oslobođeni potpunosti ili djelomično, u šta ga ulažu. Da li ulažu u stambeno pitanje ili ga možda čak ulažu u čistu potrošnju, odnosno ne ulažu. Što opet možda i generira jednim dijelom i veću potražnju, inflaciju, ali velim o tom potom, ali uglavnom to su jako veliki iznosi i nadam se i vjerujem da svi oni koji to dobe da su svjesni da je to nešto što prijašnje generacije nisu dobivale i da je to nešto novo i da to na neki način treba i cijeniti i priznati da praktički su bez poreza u početku svog radnog vijeka.